Ista kipuća voda koja jaje učini tvrdim, učini krumpir mekanim. Isti uvjeti, a potpuno različit rezultat. Jer nije stvar u vodi, nego u tome kako na nju reagiraš. Tako je i u životu. Nisu događaji ti koji oblikuju tko si, nego odluka hoćeš li ih dopustiti da te zaustave. Ili ćeš ih pretvoriti u snagu da ideš dalje. Ali zapamti, nije dobro biti ni previše fleksibilan. Žaba se skuha ne zato što voda odjednom proključa, nego zato što se polako navikava na toplinu i ostaje tamo gdje ne bi smjela biti. Prava snaga je u ravnoteži, biti dovoljno čvrst da izdržiš, dovoljno prilagodljiv da rasteš, ali nikad toliko da izgubiš sebe, jer život će uvijek donositi vrelu vodu. Pitanje je samo što ćeš ti iz nje postati. Ako ti je ova poruka značila, prati me za još inspiracije i snage u svakodnevnom životu.